ponosni smo s tobom, čovjekom u pravom smislu te riječi, umjetnikom, gospodarom riječi koje su, kad si ih ti izgovarao, prestale biti samo riječi i postale istina i život. A ne, propusti ni nešto važno, o tvojoj borbi za slobodu Hrvatske u Domovinskom ratu, o priznanjima i nagradama. Ne držini povezovali, sve si bio celo poročna priča mojemu sinu. Ob naših druženih si večkrat rekel, bez moje skrbne zorice, ki ti se večni. Za vse nas, ki smo te imeli radi in te nikoli ne bomo pozabili. Bogu da umiremo, zajedno s njim živimo. Zato u trenutcima oproštaja, puni vjere i pouzdanja, koje u svome srcu nosi naš brat Mark, preporučimo ga Bože milosrđu, a i molimo jedni za druge napose za obitelj, da možemo ostvarivati Božju volju i biti dionici Božjega kraljevstva u svakodnevnici života.